važnog događaja, to je početak školske godine u ponedjeljak. Znamo na koji način je okončana prošla, na koji način se odvijala virtualna nastava i sve probleme koje je donijela. Ono što konzultirajući struku, konzultirajući znanstvene časopise i gledajući primjere drugih zemalja, primjerice Velike Britanije i njihovih preporuka, definitivno možemo reći da je djeci mjesto u školskim klubama. Ono što želim reći i roditeljima je, primjerice u Lancetu, najvažnijem medicinskom časopisu, u članku posvećenom upravo toj temi istraživanjima, stoji da uopće nema nikakvog dokaza da normalno pohađanje škole bitno utječe na raširenost COVID-19 u općoj populaciji. Dakle, nemamo nikakvih čvrstih pokazatelja u tom smislu. Ono što stoji u preporukama u Britaniji je da djeca u učionicama ne bi trebala nositi maske, čak i tamo gdje nije moguća socijalna distanca. Dakle, upitna je korisnost maski u sprečavanju virusa, a sigurno je da štete djeci u odnosu u razredu i samom odvijanju nastave. Koje smo pokazali, želimo govora o zakonu obnovi, je biti kritični, ali i konstruktivni. Dakle, nakon pažljivog iščitavanja svih do sad predloženih dokumenata, dajemo konkretne prijedloge za njihovo poboljšanje. Prva stvar koju na tom tragu treba reći je govor o iznimci koja navodi da za učenike koji su odsutni iz škole jer su COVID pozitivni, koji su u samoizolaciji, nastava se organizira kao nastava na daljinu. Smatramo takvu preporuku pogrešnom, zato što s jedne strane ona će pretpostavljati da će nastava zapravo cijelo vrijeme morati biti paralelno organizirana i na daljinu, jer uvijek će postojati vrlo vjerojatno jedan učenik koji će se naći u takvoj situaciji. U tom smislu pozdravljamo ono što je rekao sindikat preporod, no smatramo to nedovoljnim. Dakle, da pojednostavim, nije u šoldima sve. Da, nastavnike treba dodatno platiti za dodatni rad koji će odsutno biti slučaj, no to nije dovoljno. Ono što nastavnici vjerojatno ne žele je taj dodatni rad, jer oni imaju pravo i na svoje privatno vrijeme. Dakle, dodatni rad prvo treba uočiti, uvažiti, platiti, ali i svesti na minimum. U tom smislu mi predlažemo da sve do dva tjedna izostanke treba tretirati kao obično odsustvo, dakle kao uobičajeno odsustvo od bolesti. Iz nekoliko razloga, prvi je što je već navedeni što to dodatno opterećuje nastavnike, drugi je što to dodatno opterećuje i same roditelje. Vidjeli smo što se do sada događalo s time kada su učenici morali učiti od doma, roditelji su morali biti uvelike angažirani, oni koji to rade neće to moći činiti. A treće je što se pokazalo da takav tip nastave i onako nema dovoljne benefite za učenike.